Meni ovo zvuči nevjerojatno. I meni isto. Iako bi možda i moglo biti. I vi ste se sigurno barem 100 puta našli u ovakvoj situaciji. Nešto zvuči bombastično, djeluje uvjerljivo, Ali zapravo nemate pojma od kuda niti od koga dolazi ta informacija. niti možete li joj vjerovati. Sve to zapravo smrdi na dezinformaciju. Glasine, izmišljotine, laži i manipulacije. S nama su otkad je čovječanstva, ali danas uz jednu bitnu razliku. Šire se puno brže i efikasnije. I zajedno se nazivaju dezinformacije. Definiramo ih kao netočne i namjerno stvorene informacije koje obmanjuju javnost ili štete nekoj osobi, organizaciji ili državi i ostvaruju neki interes. Dezinformacije mogu biti prijetnja zdravlju ili čak ljudskom životu, a u najmanju ruku remete protok točnih informacija, šire nepovjerenje i nesigurnost, ukratko prijetnja su demokraciji. Ljude privlače senzacije i kontroverze, sadržaji koji potiču emocije, a takvi su upravo i dezinformacije. Osim dezinformacija, često se rabe i pojmovi poput misinformacija, malinformacija i lažnih vijesti. Glavna razlika između njih je u namjeri. Dezinformacije su svjesna manipulacija, dok misinformacije mogu biti nenamjerne greške. Malinformacije su pak svjesno plasirane zlonamjerne informacije. Koje god one bile, jedno im je zajedničko. Stvaraju zbunjujuće okruženje u kojemu je teško prepoznati što je istina, a što laž. Nisu sve dezinformacije iste. Većina ih mijenja već postojeći sadržaj umjesto da stvara potpuno nove laži. Jedna od vrsta je i lažna veza kada naslov ili slika ne odgovaraju stvarnom sadržaju. U naslovu piše "nećete vjerovati što se dogodilo", a kad pročitate tekst, u njemu nema zapravo ništa nevjerojatno. Razlikujemo i upotrebu lažnog konteksta. Recimo, prava fotografija s neke vesele parade u Švicarskoj predstavlja se kao žestoki prosvjed u nekom gradu u Njemačkoj. S umjetnom inteligencijom danas nije problem promijeniti izvorni sadržaj. Recimo, stvorite i objavite video političara koji priča nebuloze ili stvorite lažnu fotografiju nekog u neugodnoj situaciji. Naravno, postoje neke sasvim izmišljene priče s ciljem da prevare ili uznemire ljude. Recimo da se dogodila neka velika nesreća ili katastrofa. Najveću štetu u dezinformacijskom svemiru trpe šale, to je satira ili parodija. Iako nisu zamišljene da bi obmanule, lako mogu postati misinformacije kada ih publika pogrešno protumači. Dezinformacije su opasnost za svako društvo i zagađuju informacijski prostor.